Nina Kako Belgijanac do sada. Da, ali nema često igra da dobro se pokrije Belgijan. Njemac. Ja, Njemac. Sad je čista. Oba, lijevi direkt na krenu za granicu. Desni direkt. Su da Belgijanac mirni, mirni. Prve runde, vidjeli smo dakle i jednog i drugog u ovom nekom početnom ispitivanju. Ispitivanje, da. Da, kao što ste rekli, možda je Belgijanac onako čistije boksovao. Mirni i neko tim što je Alen Rahimić dobro držao gard. Jeste, jeste. Uglavnom većinu udaraca izblokirao, tako da nije bilo nekih skrpenih pojena. Ni s jedne, ni druge strane čisti udarac. Mislim da je i ovaj bokser iz Belgije, Vasil Usturoi, da je također sa prostora bivše Jugoslavije, da je on ili Makedonac ili vjerojatno sa Kosova, a živi u Belgiji. Moj Krist će ima na svugde, da nije čudo. Sad će vjerovatno biti malo oštrija borba. Evo ga, krenuo je. Belgijanac krenuo malo više. Bija levi udarac dobro. Nastoji lijevi, direktno da bude dok Njemac se parira i uzveće. Sad je Belgijanac posljedio ovog Vajsa. Thank you.
ostaje ni crveni, nema. Da, on Rahimić nekako strpljivo boksuje, vjerojatno čeka da se Belgijanac u ovoj seriji udaraca otvori, pa da plasira direkt, ima možda i malo duže ruke. Evo i Sočije, to sam htio da kažem, da udara više lijevo, duplira lijevu pa onda desnu, bilo bi, mislim, evo što je to. I više ići u lijevu stranu treba, nema da ide, da bježi od lijeve ruke. Gleda cijel lijevu stranu. Da, gotova druga runda u kojoj smo već vidjeli borbu za razliku od one prve gdje je bilo ispravljanje na udara. Iako je Belgijanac imao blagu inicijativu, no kao što ste i rekli, evo i Rahimić. Evo ga i djeluje u uglu onaj. Da, uopće mu ne treba nikakvo osvježenje, da je fizički spreman. Treća runda. Podsjećam crveni ugao, Alen Rahimić, plavi Vasil Usturoj. Sve u prazni. Na stranu protivnika, pa pokušava sada da to ne dokne. Samo nema ovdje čisti udar, ima pokušaj, ali nema. Evo ovaj Belgijanac, ima dva čisti udarac, jedan direkt, jedan atak. Rahimić, udara u prazno, većina. Rahimiću u finišu ovoj borbe. Rahimić udario
dobar, mislim. S tim da ovaj posljednji udarac promašio da ga još pogodio sa Vilovićem direktom, ali ovo popravio se dosta u ovoj trećoj jeste. Ali sudijama će biti teško odlučiti. Ali sve u svemu borba je bila čista. Razmjena udaraca. A jasno se vidi razlika između ovih boraca i onih koji smo gledali u jasno. A jasno je to. Jer to su uvodne borbe tek početak. E, da vidim. Odnos i pobjedu u ovoj borbi, dakle prvoj finalnoj koju smo vidjeli. Sigurno zbog one prve dvije runde što je bio i aktivniji